Europska unija se kao i cijeli zapadni svijet nalazi u kompliciranoj situaciji. Ali nešto kompliciranije nego ostali. Sva novac koji dolazi u Hrvatsku dolazi iz akumulacije i neke dobiti. Ona se ne ostvaruje u dvoranama, niti u koncertnim salama, osim one ko pjeva, taj dobija, drugi plaćaju. Ona se ostvaruje kroz nekakav gospodarski rast. Bude li Europa u krizi, godinu, dvije, tri dana, odmah na početku postavit će se pitanje zašto plaćamo onima koji imaju manje od nas, kamo taj novac ide. S tim moramo biti potpuno na čistu. To se može dogoditi i ne mora dogoditi. Ako se ne dogodi, dogodit će se kasnije, a ne ranije. Jer Europska unija, za razliku od Amerike, a i Rusije, nema energiju, ona je ovisna o uvozu energije i nema najjače i najdominantnije tehnologije na kojima Amerikanci i neki iz Azije zarađuju ogromne novce i ogromne dobiti. Drugim riječima, Europa je ostarjela i ušla u jedan kontinuitet mediokritetstva i prosječnosti. To su činjenice. Ono što proizvodimo kao kontinent, proizvode i drugi koji su to počeli raditi. Azija, Kina. I uskoro nećemo biti toliko konkurentni i na toj robi koju im prodajemo, a prodavat ćemo manje robe, ćemo zarađivati još manje. Ovo govorim zato da shvatimo da nema Brisela kao što nije bilo ni Beograda, ni Beča, ni Pešte, ni Istanbula, da postoji samo Hrvatska i Zagreb. U borbi za svoje interese, u koje cijelo vrijeme treba gledati šta drugi rade, ne zato jer nas žele prevariti, nego zato jer ne misle na nas. Samo mi možemo i moramo i mislimo na sebe i na svoje interese i na to što ćemo raditi sutra, gdje ćemo zarađivati sutra, kakav će biti položaj naših sunarodnjaka u Bosni i Hercegovini. Možda ovo mi ne bih ni govorio da ovdje nije gradonačelnik, odnosno načelnik Kupresa, ali to je važna tema za Hrvatsku. To je susjedna država i mi tuđe, tuđe. Ono što je van Hrvatske ne tražimo. Ali red tamo gdje se donose stvari i odluke koje nas se tiču. I to pravno propisano tiču kroz Daytonski ugovor, to nas se tiče. To su stvari o kojima treba cijelo vrijeme govoriti i aktivno poduzimati jer će se prepustiti stihiji, donosit će ih drugi umjesto nas. A to je bila najveća mora hrvatskog naroda i svih onih koji su njegovi kreativni i politički oci. Od Strossmayera na svoj način, preko Starčevića, Radića, hrvatskih antifašista, do Tuđmana u zadnjoj generaciji, hrvatskog predsjednika u ratu. Prije svega u ratu. Svako može biti prvi, ali nema svaka država rat. I nema svaka država branitelja, nema svaka država traumu kroz koju je prolazila Hrvatska. To je bila moja dužnost da vam kažem, jer to mislim i to vidim i to nije razlog za dodatni napad depresije. Jer dovoljno se depresivno ponašamo kada govorimo o tome danas nema, da se svi iseljavamo. Međutim, istovremeno se hvalite uspjesima. Znači, ja te uspjehe vidim, to nije izmišljeno. Znači, moguće je jedno i drugo. Kad se pomirimo da nas više neće biti 10, da nas nikada nije trebalo biti 10 milijuna i da živimo u maloj zemlji koja je za nas sasvim dovoljna, koju trebamo čuvati kao mater što čuva dijete, bit će nam sasvim dobro. Neuroze nas neće opsjedati, da nas nestaje, da će nas preplaviti, da dolaze neki drugi. I kad se suočimo s time da kada smo kao ljudi i kao grupa ljudi prolazni, ali šta to znači prolazni? Radi se o dugim epohama. Bit ćemo samouvjereniji i bit ćemo svjesniji samih sebe i uspješniji. Europska unija je tu, ona je ovdje, treba biti lojalan, treba uzimati taj novac, ali ona je prolazna kao što je bila i Jugoslavija, koju nisu Hrvati srušili, nego neko drugi. Ona je naš interes, jer smo u Europskoj uniji iz interesa. Ne zato da bismo gradili novu, veliku Europu i novi poredak od sjevernog pola do Gibraltara ili od Urala do Atlantika, to nije hrvatski posao, a kad god smo se time bavili nije bilo dobro. Nego da gledamo kako možemo urediti ovaj mali prostor u kojem živimo i da nam bude dobro i da se međusobno što manje gložimo i da se što bolje razumijemo. U tom duhu želim vam sretan dan grada, blagdan zaštitnice grada, želim vam ugodan i lijep Božić koji dolazi, sretnu novu godinu i da budete uspješni i ambiciozni i gledate svoje interese kao što je Hrvatska treba gledati svoje interese,
a s drugima pošteno, lijepo, ali prije svega gledat sebe. Ovo možda nije poetičan način da se završi jedan govor, ali je dovoljno jasan. Hvala.